Drago mi da ste u ovoliko velikom broju, inače ovako se nešto je očekivalo u Metkoviću. Rekli su mi, Ivane, ne ide u Dalmaciju sa emocijama jer ćeš izgorjeti dolje. Ja ću skinuti kravatu, tako ćemo biti svi isti. Bez kravata. Ovo sam prepoznao kao platformu, kao priliku da i u gospodarstvu i ekonomiji promijenimo ono što se mora promijeniti. I ovdje, među vama, sjede ljudi koji su pokazali što znači boriti se za svoje mjesto. Mi smo dugo promatrali grad koji je naočigled nama tonuo. Željom za promjenom lokalnih šerifa koji su haračili našim sredinama. Sjede ljudi koji su digli glavu, dok su mnogi tu istu glavu spuštali. Ljudi su govorili u to vrijeme da je promjena nemoguća. Sjede ljudi koji su vodili bitke umjesto onih koji su mislili da to nisu njihove bitke. U jednom trenutku u nama je prelomilo. Došao je trenutak u kojem smo trebali reći dosta. Sjede ljudi koji su promijenili ono za što mnogi nisu vjerovali da je moguće. Da se nisam bavio politikom, nikad ne bi upoznao ove drage, dobre i poštene ljude. Ernest Hemingway svojevremeno je rekao: svijet je dobro mjesto za koje se vrijedi boriti. Ima više na kraj svijeta, a kao ni nema parlamentarne izbore. HDZ i SDP jedan put, a mi smo drugi. Želim istaknuti da ni u kakvoj kombinaciji mi ne možemo biti s njima. Nova nada Hrvatska. Izađite na izbore, nismo svi isti. Ja vjerujem u Hrvatsku i vjerujem u njezinu budućnost.